Dobar večer, poštovani gledatelji. Ja sam Ilija Jandrić, gledate Dnevnik N1. Počeli radovi za spajanje vodoopskrbnog sustava Slavonskog Broda na vodoizvorište Sigerevci. Pitku vodu Brođani bi trebali dobiti za 15 dana. I dalje traje istraga o eko-incidentu zbog kojeg je 7. hrvatski grad po veličini ostao bez vode. Evo što još donosimo u Dnevniku. I na uskrsni ponedjeljak mnoštvo građana pohodi svete mise. Vjernici su podijeljeni oko pitanja Istanbulske konvencije. Jedni podržavaju stav katoličkih biskupa, a drugi premijera Plenkovića. Njemačka planira uvesti dodatnih 17.000 njegovatelja iz Europske unije. Ubrzat će postupak priznavanja diploma i povećati im plaće. Dio njih bit će i iz Hrvatske. Nacionalni park Plitvička jezera već sad puca po šavovima zbog velikog broja posjetitelja. Očekuje se obaranje lanjskog rekorda od 1.700.000 gostiju. Uprava pritisak pokušava smanjiti poskupljenjem ulaznica. Kina odgovorila protumjerama na Trumpovu odluku o višim carinama. Za 128 američkih proizvoda, među kojima su vino i svinjetina, carine su povećane do 25%. Riječ je o 3 milijarde dolara vrijednom američkom izvozu u Kinu. Još 15 dana oko 90.000 građana Slavonskog Broda bit će bez pitke vode. Danas su počeli radovi na spajanju vodoopskrbnog sustava Broda na vodocrpilište u Sikirevcima. Pratila je to naša Mirna Brekalo. Bager otkopava zemlju kako bi se čim prije vodocrpilište Sikirevci spojilo na cijev koja vodi prema Slavonskom Brodu. U prvih sat vremena radova već je iskopana duboka rupa. Radovi bi trebali trajati oko 10 dana, a koštat će 5 milijuna kuna. To je privremeno rješenje koje će opskrbiti stanovnike Slavonskog Broda pitkom vodom, no ni to neće proći glatko. U toj prvoj fazi možemo očekivati da će s vremena na vrijeme, s obzirom na kapacitete koje sada u ovom trenutku imamo na području Sikirevaca, odnosno Zdenaca na Sikirevcima, s vremena na vrijeme tijekom dana dolaziti do kratkotrajnih redukcija. Međutim, to je najbolje što u ovom trenutku možemo učiniti. U najdulje 3 mjeseca u potpunosti će se riješiti problem vodoopskrbe na području Slavonskog Broda, odnosno okolnih općina. Djeca piju vodu iz cisterni, redova više nema, a građani su se već uhodali. No, povjerenje izostaje. Ne vjerujem da će se riješiti. Isto tako kako i zagađenost od rafinerije nafte, pa sve evo ni do danas nisu riješili, a pripovijedaju nam stalno kako će to riješiti. Pa ne znam, ako bude ko onaj Trogirski most ili tako neki projekti. Ne vjerujem, ne možete ovdje u ovoj zemlji nikome vjerovati više. Da. No kako bi ih barem malo utješili, Hrvatske vode snizit će im račune. Ovdje je razvidno da se voda isporučuje koja nije sukladna pravilniku zdravstvene ispravnosti vode za piće, odnosno isporučuje se takozvana tehnička ili tehnološka voda. Inače je naplata 2,85 kuna, 0,80 je tehnološka, znači građanima će biti umanjen računi za 2 kuna i 5 lipa. Radovi su u tijeku kao istraga. Dok ona ne završi, glavni osumnjičeni za ovu ekološku katastrofu, tvrtka Crodux, do daljnjeg je bez komentara. Mirna Brekalo, N1, Slavonski Brod. Kakva je sigurnost infrastrukture naftnog biznisa u Hrvatskoj i može li se dogoditi veći incident od ovog u Slavonskom Brodu, za Novi dan komentirala je Jasna Pipunić, predsjednica sindikata naftnog gospodarstva. Užasna je sama pomisao da morate živjeti u gradu, da zapravo nemate uopće pitke vode i da zapravo vaša djeca nikada nisu udahnula čisti zrak. Činjenica da ima više faktora u ovom našem, ja bih rekla, našem poslu naftnog gospodarstva, a to je da se mi zapravo bavimo opasnim poslom. I ukoliko se ne poštuju, znači prvo zakonska regulativa, ali i sama tvrtka može jako puno napraviti po tom pitanju da zapravo zaštiti okoliš, imovinu, zdravlje ljudi zapravo i zdravlje čitavog stanovništva, onda zapravo može doći i do takvih problema. Uskrsni je ponedjeljak, dan na koji se u crkvama spominje put uskrsnulog Isusa u Emaus s dvojicom učenika koji su ga tek naknadno prepoznali kada je lomio kruh.
Na ovaj dan, koji je ujedno i državni blagdan, brojni vjernici pohode mise i provode vrijeme sa svojim najbližima. No, niti ovaj blagdan nije mogao proći bez politike, pa su se tako jučer s oltara mogle čuti poruke vezane uz Istanbulsku konvenciju. Idemo sad uživo do Kaptola ispred Zagrebačke katedrale. Tamo je naš reporter Elvir Mešanović. Elvira, kako katolički vjernici komentiraju političke poruke hrvatskih biskupa? Ilija, vjernici su svjesni da je jučer glavna politička poruka s oltara bilo ne ratifikaciji Istanbulskoj konvenciji. Biskupi se protive njenoj ratifikaciji zbog navodne rodne ideologije. Što se tiče samih vjernika, oni su podijeljeni. Neki su za ratifikaciju, neki su protiv ratifikacije. Mnogi ni ne znaju što je to Istanbulska konvencija, još manje i zna što je to rodna ideologija i gdje se rodna ideologija nalazi u Istanbulskoj konvenciji. Inače, vlada je provela jedno istraživanje prije slanja zakona o ratifikaciji u Hrvatski sabor, gdje je ustanovljeno da 66% građana podržava ratifikaciju Istanbulske konvencije, 59% građana HDZ-ovih birača je podržava, 70% Mostovih birača i 90% SDP-ovih birača. Što o svemu tome kažu u Zagrebačkoj nadbiskupiji, ali i sami vjernici, predlažem da pogledamo u prilogu. Isus Krist nije bio populist, pa neće ni crkva. Nasilje se ne rješava rastakanjem braka i obitelji. Samo su neke od poruka koje su se mogle na Uskrs čuti s oltara. No u crkvi uvjeravaju, to nisu političke poruke. Katolička crkva ima jedno poslanje, da bude glasnogovornik u društvu. Može se to interpretirati naročito u medijima kao neka politička poruka, ali prije svega to su one poruke koje vjernici žele čuti, dakle poruke ohrabrenja. A vjernici podijeljeni. Mnogi su izričito protiv Istanbulske konvencije. Kako sve jedno nema nasilja. Ako svaka se žena treba boriti. Ako bude puno brundala, bo dobila po jeziku. I ja bi dobila. I ja bi vas sklopila da ste sad prosti. Sve je povezano. A što mislite što bi nam donijela Istanbulska konvencija? Zaštitu nad ženama. A zašto sam da protiv? Pa gledajte, ja sam katolik, nekako vjerujem ovim našim svećanicima što oni kažu. Ako oni misle da to nije u redu, onda valjda nije. A svećenicima nije u redu navodna rodna ideologija. Ono što mi se ne sviđa i što se događa, svakako vidimo i kroz medije zadnjih dana, da se imputira onima koji su protiv te konvencije, da su protiv zaštite žena, svih ranjivih skupina, što je velika laž i što nije korektno. No ima i onih vjernika koji smatraju da nije korektno ne prihvatiti konvenciju. Ma nije, bro, ne možete zaustaviti. Komunisti su zaustavljali dugu u kosu, nisu uspjeli. Ove gej parade nismo uspjeli. Pa nećemo ništa mi zauspjeti. Ako se bolest pojavi, sada u Bjelovaru doće i ovdje, ili bilo gdje, kako karikiram. Jel me razumite? Nema ali tu. Podržavate Istanbulsku konvenciju? Zašto ne bi? Pa nema šta. Ja mislim da Plenković ništa ne želi zlo ni loše i on je dobro razmislio i mislim da ja bi ga poslušao. Ali ga zato ne žele poslušati desne udruge bez obzira na interpretativnu izjavu. Sve snage sada su usmjerili prema prosvjedu u Splitu. Građani nam se javljaju sa svih strana. Mi smo kao udruga informirali i svoje ljude i svoje podupiratelje o ovom prosvjedu. Još za vrijeme prvog prosvjeda u Zagrebu nam su se ljudi javljali hoće li biti ovaj prosvjed organiziran u Splitu. Organizatori očekuju velik odaziv, sve ne bi li spriječili ratifikaciju Istanbulske konvencije u Hrvatskom saboru. Elvir Mešanović, N1 Zagreb. Andreja Plenkovića, osim ovog prosvjeda u Splitu koji će se održati taman prije ratifikacije u Hrvatskom saboru, očekuje i sastanak kluba zastupnika HDZ-a na kojem bi se trebalo odlučiti hoće li pojedini HDZ-ovci moći glasovati po vlastitoj savjesti ili ne. Andrej Plenković inače je protiv toga, s obzirom da bi to značilo da gubi svoj autoritet, a i to bi mu moglo stvoriti probleme prilikom glasovanja o nekim drugim važnim točkama za HDZ. Inače, Istanbulska konvencija gotovo će se sigurno ratificirati u Hrvatskom saboru, s obzirom da će svi ili barem većina HDZ-ovaca biti za, kao i većina saborske oporbe. Hvala ti, bio ovo uživo s Kaptola, Elvir Mešanović.
Udruga U ime obitelji još jednom reagirala zbog toga što vlada, kako kažu, ne želi regulirati rad nedjeljom te stati na kraj velikoj društvenoj nepravdi koju rad nedjeljom predstavlja za više od 180 tisuća zaposlenih u trgovinama. Zbog toga prozivaju i HDZ i SDP te inzistiraju na izmjenama Zakona o radu. Omogućilo bi se da oni se mogu izjasniti svojim poslodavcu žele li ili ne žele raditi nedjeljom. I ako žele raditi nedjeljom, poslodavac bi bio obavezan platiti ih 50% više. Dakle, to je bilo prije godinu dana, 27.3.2017. godine. Do danas se vidi da ne postoji politička volja da se evo jednim takvim rješenjem poboljša položaj radnika u Hrvatskoj. Revoltiran činjenicom da je hrvatska vlada na čelu s Andrejom Plenkovićem odlučila potrošiti 3 milijarde kuna na polovne borbene zrakoplove, a u isto vrijeme teško bolesna djeca i dalje čekaju na prijeko potrebne skupe lijekove, Saša Pavlić je odlučio pješice nositi drveni križ od Rijeke do Zagreba. Podsjetimo, vlada je nakon višestrukih prosvjeda roditelja djece koja pate od teških bolesti te su im potrebni skupi lijekovi otvorila račun na kojem je dosad donacijama građana i firmi prikupljeno malo novca. Značajnije donacije uplatile su tek Splitsko-dalmatinska županija i grad Omiš, dok vlada na taj račun nije uplatila niti jednu kunu. U isto vrijeme iz proračuna osigurano čak 3 milijarde kuna za kupnju polovnih izraelskih borbenih aviona F-16, koji će u trenutku isporučivanja Hrvatskoj biti stariji od 30 godina. Ako nema za dječji život, onda nam država ne treba, poručuje na Twitteru Saša Pavlić i pješice krenuo na put dug oko 180 km. Iako je bilo najavljivano kako će odabir konzultantske tvrtke koja će vladi preporučiti treba li ići u otkup INE ili će MOL-ov paket dionica kupiti novi strateški partner, biti završen do kraja 2017. konačne odluke još uvijek nema. Zadatak konzultantske tvrtke bit će procjena vrijednosti MOL-ova udjela u INI te da iznese sve prednosti i mane dva navedena scenarija. Podsjetimo, prošlo je nešto više od godinu i tri mjeseca otkad je premijer Plenković na Badnjak 2016. objavio kako će vlada vratiti INU u hrvatsko vlasništvo. O datumu odluke o izboru konzultantske tvrtke upitali smo danas i resornog ministra Tomislava Ćorića. Potraga za konzultantom za otkup dionica MOL-a u završnoj fazi, tako da vjerujem da ćete u sljedećih 10 dana doznati naziv konzultanta koji će Republici Hrvatskoj pomoći u ovom procesu. Teške poplave koje se ponavljaju i nekoliko puta godišnje u zadnjem su desetljeću postale hrvatska stvarnost, pa se tijekom svake od tih katastrofa postavlja pitanje je li stalno saniranje šteta od poplava jeftinije od velikog ulaganja koje bi barem za ona područja na kojima je to moguće trajno riješilo probleme. Hrvatske vode svake godine gotovo 700 milijuna kuna izdvoje za preventivnu, redovitu i izvanrednu obranu od poplava. Još otprilike od 100 do 150 milijuna kuna ulaže se u projekte sanacije, održavanja i obnavljanja vodnih sustava i građevina. U sanaciju šteta od poplava svake se godine uloži drugi iznos. Šteta iz 2014. recimo broji se u milijardama kuna. Upravo zbog toga postavlja se pitanje trajnog rješenja. Hrvatske vode zato imaju na raspolaganju 1,050 milijuna eura i to u sklopu operativnog programa Konkurentnosti i kohezija koji je alociran još 2014. No od tog iznosa iskorišteno samo 5,8%. Razlog tome je, kako su svojedobno objasnili, to što se do sad izrađivala dokumentacija. Odobrili smo i započeli su 26 projekata, 9 je na odobrenju koji će se i odobriti u roku mjesec dana i mi ćemo zapravo doći do 94% od alokacije odobrenih radova. Evo, radi se već na području, znači, Županjske Posavine na dvije dionice, raspisane način za 160 milijuna kuna i zapravo imamo namjeru načelno rekonstruirati 200 km nasipa od Nove Gradiške do državne granice i to je vrijednosti negdje oko 50 milijuna eura. Njemačkoj nedostaje njegovatelja starih osoba, pa namjerava na tržištu Europske unije potražiti 17 tisuća radnika. Taj posao najčešće obavljaju Poljakinje, no sigurno je da će priliku iskoristiti i mnoge Hrvatice.
Kad jednom uđu u treću životnu dob, hrvatski umirovljenici ili odlaze u starački dom ili bivaju prepušteni sami sebi. U Njemačkoj je praksa odavno drugačija. U vlastitom domu o njima se brinu njegovatelji kojih ondje već sada nedostaje 17.000. Deficit postoji i na našim prostorima, ali zbog bolje plaće radije sjedaju u autobuse koji voze put Bavarske. Naše njegovateljice nisu nikada prepušteni sami sebi. Imamo jednu djelatnicu koja je stalno zaposlena tamo u Njemačkoj, tako da ona dočeka djelatnicu ili djelatnika, ovisno. I onda zajedno s njima ode u obitelj, tako da je ovaj prvi pristup, ovaj prvi kontakt što je jednostavnije. Radnici napuštaju obitelji i odlaze u nepoznato. 24 sata dnevno provode s korisnikom usluge i baš zato je važno da se međusobno slažu. Agencije provjeravaju svaku obitelj, ali i svaku njegovateljicu. Nam je jako, jako bitno da imaju tu socijalno izraženu komponentu i naravno ga moraju imati iskustva. Ne moraju nužno biti njegovateljice, nego bitno je samo to iskustvo da imaju i osnove njemačkog jezika. Dok je u Hrvatskoj tržište kućne njege tek u svojim povojima, njemački ministar zdravstva najavljuje mjere kojima će se olakšati uvoz njegovatelja iz drugih zemalja. Jedna od njih je i brža procedura priznavanja diploma. U Njemačkoj već sad nedostaje preko 17.000 djelatnika u sektoru tuđe njege i mi ćemo zato intenzivno vrbovati, pored pokušaja ponovnog aktiviranja domaćih snaga, intenzivno tražiti i njegovatelje iz europskog susjedstva. U Europskoj uniji je na snazi pravilo slobodnog kretanja radne snage. No naišao je na kritike koalicijskih partnera. Njemački socijaldemokrati tvrde kako je to tek dio, a ne potpuno rješenje deficita radne snage. Mi ne bismo smjeli pokupovati drugim zemljama njihove njegovatelje kojih i sada tamo već nedostaje. Posao njegovatelja u Njemačkoj uglavnom obavljaju žene iz Poljske i Bosne i Hercegovine. Nove mjere potaknuće sasvim sigurno i nove odlaske iz Hrvatske. Za našu agenciju će to svakako značiti da ćemo i dalje biti u ekspanziji i na svu sreću imamo jako, jako puno kvalificiranih djelatnika koje nam se javljaju. U Njemačkoj već sada radi oko 300.000 stranih njegovatelja. Prosječna plaća je 1.600 eura uz osiguran smještaj, prijevoz i hranu. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. Turistički radnici zadovoljni su rezultatima uskrsnog vikenda, iako je Uskrs ove godine 2 tjedna ranije nego prošle. Prema nepotpunim podacima je vizitora koji ne uključuju današnji dan, u Hrvatskoj uskrsni vikend provelo više od 74.000 gostiju koji su ostvarili gotovo 230.000 noćenja. Najviše turista iz Njemačke, Italije, Austrije, Slovenije i Mađarske. Prednjači kao i obično Istarska županija u kojoj je vikend provelo gotovo 22.000 gostiju koji su ostvarili blizu 82.000 noćenja. U Istri je najviše Njemaca, Talijana, Austrijanaca i Slovenaca. Slijedi Dubrovačko-neretvanska županija s 9.000 gostiju i 27.000 noćenja, najviše Britanaca, Njemaca, Španjolaca i Amerikanaca. U Splitsko-dalmatinskoj županiji vikend je provelo 7.500 gostiju koji su ostvarili oko 27.000 noćenja, najviše gostiju iz Njemačke, Izraela, Bosne i Hercegovine i Slovačke. Top 10 turističkih destinacija po ostvarenim noćenjima uskrsnog vikenda su Dubrovnik, Poreč, Zagreb, Rovinj, Opatija, Split, Medulin, Umag, Zadar i Pula. A jedna od najpopularnijih turističkih destinacija kontinentalne Hrvatske su Plitvička jezera. Prošle godine zabilježili su više od 1.700.000 posjetitelja, no takav priljev ljudi snažno opterećuje infrastrukturu i ugrožava ovaj prirodni fenomen. Idemo sad uživo do Plitvičkih jezera gdje je naša reporterka Mirela Bačić. Mirela, kakvo je stanje u Nacionalnom parku ovog uskrsnog vikenda i što se poduzima da broj posjetitelja bude održiv? Pa Ilija, danas sam tijekom cijeloga dana ovdje i uistinu mogu reći i potvrditi da su se napori Ministarstva turizma, kako onih proteklih, tako i ovog sadašnjeg ministra Cappellija, itekako isplatili. Upravo ono po čemu su gosti mnogobrojni je riječ o proširenju aviokompanija i aviodestinacija. Naime, danas je itekako bilo ovdje u Plitvicama očito da većina turista dolazi iz dalekih destinacija i to upravo avionima, što znači da su se sve one svi oni silni napori na turističkim sajmovima diljem svijeta Hrvatskog ministarstva i Hrvatske turističke zajednice isplatili, da su uspjeli, da to tako kažem, dovući goste iz cijelog svijeta, bilo ih
je iz Amerike i naravno iz Azije, Kine, naravno tu su i oni vjerni gosti Europljani, ali ona negativna strana hrvatskog turizma na što su mnogi upozoravali, pa evo opet došao taj Uskrs, opet se otvara sezona, a neka elementarna pitanja nisu riješena, kako si rekao i sam, baš ta infrastruktura. Tako znamo da Dubrovnik ima problema sa brojnom gužvom, sa mnogim kruzerima koji pristižu u taj grad. Split muku muči s parkinzima, gdje ni građani Splita nemaju gdje parkirati, a kamoli turisti koji primjerice dođu iz Finske ili iz neke druge europske države, gdje je njima nezamislivo da auto moraju ostaviti na nekakvom trotoaru koji uopće nije za to predviđen. S druge strane, i ono čim se mi najviše dičimo, hrvatski otoci također imaju probleme. Oni naravno imaju probleme sa spajanjem sa neredovitim ili malobrojnim trajektima, ali ajmo mi pogledati kako je otvaranje velike sezone danas proteklo u Plitvicama, gdje je sve više turista. Nacionalni park Plitvička jezera otvoren je 365 dana u godini. Turista i posjetitelja svakim je danom sve više, a početak ljetne sezone znači i veće gužve. It's very beautiful and this is the first time that we are here in Croatia. So this is the first time after we just get off from the airplane. It's very beautiful. And it was very very nice. Problem is there's a lot of people here. There's a lot of tourists, of course, but it was very nice. I'm Japanese. Nihon ni wa nai soudaisa. We don't have such a big landscape in Japan, so we are very impressed. It's beautiful. I love this. This is like many places in our country. I love the outdoors, and this countryside is beautiful here, and I love the farmland driving out here. It's very beautiful. Nacionalni park Plitvice ovih dana, točnije od 1. do 8. travnja, slavi jednu obljetnicu, a tiče se toga da su oni 1949. i proglašeni nacionalnim parkom. 30 godina kasnije, 79. godine, dobili su i zaštitu UNESCO-a, a što se tiče samog parka, od onda se više manje ništa nije promijenilo. Na sreću, priroda je ostala ista, ali infrastruktura je itekako zastarila. Problema će biti sigurno i ove godine kao i prije. Znači, glavni problemi ostaju, to je vodoopskrba i kanalizacija. Mi sada do sezone nadam se da ćemo riješiti vodoopskrbu u dva sela. U srcu Nacionalnog parka Plitvice, evo ovdje iza mene, vidi se kanalizacija koja nema nikakvu odvodnju. Još uvijek grize za nos, mogu i zamisliti kako je to zapravo preko ljeta. Recite mi, čija se konkretno kanalizacija ovdje sve slijeva od hotela i od kojih sve kuća, koliko zapravo ova rupa ovdje, ajmo to reći, podnosi? Ha, ona podnosi do podnosi. Kad se začepi, ona preljeva se, vidite dole preko ove prevagca, ide još bliže kuća. A iz cijelog nacionalnog parka Plitvička jezera, od hotela, od naselja Mukinje, sve se sliva u ovdje, vidite kako vidite. Ogorčeni stanovnici Plitvica kažu, lažemo turistima da je to smrad lokalnih farmi, a oni još budu i oduševljeni jer podržavaju autohtoni uzgoj. Dok mještani tako lažu turiste, nadaju se kako lokalna vlast ovaj put govori istinu kada rješenje obećava vrlo skoro. Mirela Bačić, N1, Plitvička jezera. A kako bismo dobili pitanja, odnosno i odgovore na sva ova pitanja, s nama je glasnogovornik Plitvičkih jezera Ognjen Borčić. Evo, za početak, koje su nove investicije i naravno pod novim ravnateljem najavljeno, što se radi kako bi se moderniziralo i osuvremenio naš najveći nacionalni park? Dobar dan, prije svega lijepi pozdrav vama, svim vašim gledateljima, slušateljima. Lijepi pozdrav iz planetarno popularne destinacije Nacionalnog parka Plitvička jezera. Nacionalni park Plitvička jezera u prošloj 2017. godini prihvatio je preko 1.720.000 posjetitelja. Samim time ostvarili smo znatne prihode. Većina tih prihoda se ulaže, odnosno reinvestira u posjetiteljski sustav Nacionalnog parka, odnosno u sustav posjetitelja gdje posjetitelji obilaze naša jezera, kao i naše hoteljersko-smještajne kapacitete. Odnosno... Ide li tu modernizacija? Konkretno razgovarali smo u onom kafiću točno na ulazu koji se čak nije renovirao od 70-ih, pa i u smještajni kapacitet. Da, naravno da ide, ali kao što ste sami vidjeli danas tokom današnjeg dana, posjetitelja je sve više i više i jednostavno nismo mogli odraditi te investicije sad, tako da nakon turističke sezone na jesen ide obnova, idu ti smještajni kapaciteti i drugi hoteljerski smještajni objekti idu u obnovu i znači dobit će jedan novi sjaj, novo ruho.
Možemo li izvijestiti transparentno koliki je zapravo profit godišnji Nacionalnog parka Plitvice? Konkretno u 2017. godini Nacionalni park Plitvička jezera ostvario je preko 300 milijuna kuna prihoda, samim time znatna sredstva idu na ulaganja, odnosno reinvesticije i znatni su troškovi, ali možemo govoriti preko 300 milijuna kuna ostvarenih prihoda. Definitivno jedna od zlatnih koka hrvatskog turizma. A ajmo završiti sa jednom pozitivnom stvari. Naime, slavite rođendan novih dana i to bi upravo moglo obradovati Hrvate koji se bune da su cijene ulaznica itekako skupe. 250 kuna u sezoni do 16 sati, poslije 16 150 kuna. Međutim, sad u ovih 8 dana za proljetnih praznika ste ih obradovali, malo ste snizili cijenu. Što ih može očekivati? Imaju i gastro ponudu. Da, naravno, hvala na pitanju. Konkretno, Nacionalni park Plitvička jezera slavi svoj 69. rođendan. Povodom tog rođendana evo pripremili smo jedan lijepi promotivni paket, odnosno od 1. do 8. četvrtog svi posjetitelji mogu doći na Plitvice. Cijena ulaznica za odrasle osobe je 50 kuna, za studente je 30 kuna, za djecu od 7 do 18 godina cijena ulaznice je 20 kuna, dok bitno je za napomenuti da sva djeca do 7 godina imaju gratis ulaznicu tokom 365 dana u godini i ovom prigodom pozivamo sve posjetitelje koji su zainteresirani da iskoriste ovu pogodnost da dođu na Plitvice, da uživaju u ovom prirodnom ambijentu, jednostavno prirodnom ambijentu neprikosnovene prirode, planetarno popularnoj destinaciji Nacionalnog parka Plitvička jezera. A što se tiče ljeta, odnosno 7. i 8. mjesec kada su cijene 250 kuna, naime vi imate jednu politiku, ajmo to reći tako, opravdanja zašto su cijene tako visoke. Ajmo i to pojasniti hrvatskim građanima da je to čak, kako ste mi vi rekli, zapravo za zaštitu Plitvica. Da, konkretno radi se znači u mjesecu srpnju i kolovozu kad je ta famozna, fascinantna priroda najosjetljivija, najranjivija. Samim time imamo dva cjenovna razreda, odnosno cijene ulaznica do 16 sati i nakon 16 sati. Kako bi rasteretili srpanj i kolovoz, odnosno posjetitelje privukli da dođu u predsezoni, odnosno u posezoni, tako je cijena ulaznica jedna formirana do 16 sati, odnosno nakon 16 sati druga cijena ulaznica, a nakon 16 sati svi stignu opet obići jedan veliki dio sustava posjećivanja parka. Hvala vam na ovom razgovoru. Mi ćemo svakako pratiti nastavak turističke sezone jer jedno je neupitno, Uskrs koji je ove godine pao ranije otvara apsolutno hrvatsku turističku sezonu, a jako dobro znamo da se Hrvatska itekako oslanja na prihode upravo iz turizma. S Plitvičkih jezera izvijestila je Mirela Bačić. Kina je objavila protumjere na američke carine koje je uveo Donald Trump. Tako će kineske carinske tarife, koje se kreću i do 25%, zahvatiti američku robu vrijednu 3 milijarde dolara. Kao svojevrsni odgovor na najavljene američke carine na čelik i aluminij, Kina je objavila protumjere na uvoz američkih proizvoda namećući carine do 25%, na čak 128 proizvoda od voća, vina do svinjskog mesa. Podsjetimo, američki predsjednik Donald Trump prošlog mjeseca najavio da će SAD uvesti nove carine na oko 60 milijardi dolara uvezene kineske robe, što je izazvalo nemir na svjetskim financijskim tržištima. Međutim, tada je tvrdio i da Kina i SAD njeguju vrlo prijateljske odnose. China is going to end up treating us fairly. For many years they had free rein, they don't have free rein anymore. We're very friendly with China, we have great relationships with China. And look, it's time. Last year we lost $500 billion on trade with China. We can't let that happen. No, ekonomski odnosi, pa i oni prijateljski Kine i SAD-a, daleko su od idealnih. U međuvremenu se oglasio i kanadski ministar financija s posve drukčijom porukom od one iz Washingtona. We recognize that the US China relationship is going through some challenges.
and that the Canada-China relationship is one that has significant potential for improving both of our economies. Kina je još od Trumpovog izlaska iz sporazuma o slobodnoj transpacifičkoj trgovini ojačala svoju poziciju na Pacifiku. Ostvaruje im se i dugoročna vizija jačeg povezivanja s Europskom unijom. Istodobno, na otvaranju Wall Streeta danas se bilježi blagi pad dionica i burzovnih indeksa, što je izravna posljedica kineskih carina. Mateja Dominiković, N1. Autobusi koji odvoze prvu skupinu pripadnika Džaša al-Islama, glavne pobunjeničke frakcije i njihovih obitelji, napustili su grad Dumu, posljednje pobunjeničko područje u istočnoj Guti. Do evakuacije je došlo nakon što je ta pobunjenička grupa sa sirijskom vladom dogovorila polazak prema sjevernim dijelovima Sirije koji su pod kontrolom pobunjenika. Sirijska oporba nekoliko je dana pregovarala s vladom, a Rusija je u svemu bila posrednik. Sirijska ofenziva, u kojoj je u 5 tjedana poginulo više od 1600 civila, prisilila je pobunjenike da prihvate dogovore koje je pripremila Rusija. Ostali pobunjenici koji ne žele otići bit će uključeni u proces pomirenja kako bi riješili svoj pravni status. Sirijski politički analitičar izjavio je kako je postignuti sporazum izrazito važan za Damask i sirijsku vladu, stoga su do sada sve držali u strogoj tajnosti. Svi razgovori i pregovori između obje strane nisu bili izravni, niti su održani licem u lice. Zbog toga pretpostavljam da su pokušali sve zadržati u tajnosti do pravog trenutka. Bivši ministar rada, pisac i kandidat lijevog centra Carlos Alvarado postao je novi predsjednik Kostarike. Svog suparnika, konzervativnog evangeličkog pastora Fabricia Alvaradoa, pobjedio je s više od 60% osvojenih glasova. Iako imaju isto prezime, nisu ni u kakvom srodstvu. Kao glavna tema ovih izbora nametnula su se prava homoseksualaca, za koje se novo izabrani predsjednik Kostarike zalagao tijekom svoje kampanje. Osim potpore u sklapanju istospolnih brakova, Carlos isticao i više intervencije države u ekonomiju. Kostarika je mala, većinski katolička zemlja s oko 5 milijuna stanovnika i smatra se uzorom demokracije u Srednjoj Americi, živi od ekološkog turizma i poznata je po političkoj stabilnosti. Obvezujem se da ću voditi vladu za svakoga u jednakosti i slobodi za napredniju budućnost. Puno je više toga što nas povezuje nego što nas dijeli. Neispravna kineska svemirska postaja Tiangong 1 ušla je noćas u zemljinu atmosferu. Uglavnom se raspala i izgorjela iznad Južnog Pacifika, objavile su kineske vlasti. Vijest je potvrdila i američka svemirska kontrola. Očekivalo se da će otprilike 20-30% od 8 tona teške letjelice pasti u obliku krhotina iznad poprilično širokog područja, uključujući i jug Europe. Međutim, stručnjaci su utvrdili da nema razloga za zabrinutost, te je sve prošlo bez posljedica za zemlju. Prva kineska svemirska postaja lansirana je u rujnu 2011. Trebala je prestati s radom 2013. ali je njezina misija stalno bila produljivana. Kina još 2016. godine potvrdila da ne nadzire kretanje Tiangonga, odnosno nebeske palače, i da ne zna gdje će završiti, što je potaknulo zabrinutost u vezi s njezinim padom. Kina je više puta izvijestila Međunarodnu agenciju za atomsku energiju kako bi zadržali transparentnost informacija. Koliko znamo, nije došlo do nikakvih oštećenja na tlu. Više od 850 žudija zapjevalo je na trgu Ivana Pavla II. U Mariji Bistrici. Festival žudija pokrenut je 2001. godine u Vodicama. Žudije su čuvari Kristova groba u dane Velikoga tjedna, u dalmatinskom tradicijskom običaju uprizorenja događaja oko Isusovog uskrsnuća. Žudije obično čine i 12 stražara, predvođenih zapovjednikom takozvanim judom, kao 13. članom. Smotre žudija su se do 2006. održavale u Vodicama, a potom je donesen zaključak da se festival svake godine održava u drugoj župi, kako bi što više ljudi dobilo priliku upoznati se s običajima drugih župa. Kao začetnik, Vodice imaju čast domaćinstva svakih 6 godina, no ove su godine to prepustili najpoznatijem hrvatskom marijanskom svetištu. Oko 100 godina. Ne zna se točan početak, ali tu je neka procjena oko 100 godina.
Običaji su koji kod nas, dakle u velikom tjednu i na uskršnjem ponedjeljku. Da, da. Mi počinjemo svoju stražu petkom za vrijeme Gospinog plača. Tada imamo oko 3-4 straže i kroz čitavu subotu do ponoćke dok se ne desi pad, to je ono što mi radimo. Predivno. Predivno. Trebalo bi to svake godine tu biti. Predivno. Evo, zapanjena. Došli smo do sporta. Izbor sportskih događaja pripremio je Marin Mrduljaš. Protekle noći u NBA ligi zapažene nastupe imala su četvorica hrvatskih košarkaša. Bojan Bogdanović je u pobjedi Indijane od 111-104 kod LA Clippersa sudjelovao sa 15 košava i 5 skokova, a njegova trica 50 sekundi prije kraja za plus 4 odlučila je utakmicu. Dragan Bender je sa 14 koševa i 10 skokova ostvario svoj drugi double-double učinak u NBA karijeri. Sve to nije pomoglo Phoenixu da iznenadi u gostima Golden State. Mario Hezonja je sa 14 koševa bio treći strijelac Orlanda koji je u derbiju začelja istočne konferencije sa 94-88 izgubio u Atlanti. LA Lakersi su doživjeli minimalan poraz u Staples Center od Sacramenta, a hrvatski centar Ivica Zubac je ubacio 7 koševa uz 10 skokova i 2 asistencije. Dario Šarić zbog lakše ozljede lakta nije nastupio za Filadelfiju, koja protiv Šarlote upisala i 10. pobjedu za redom. Cleveland je u zadnjoj četvrtini slomio otpor Dallasa, a Ante Žižić je u igru ušao u zadnjoj minuti. U derbiju 32. kola engleske Premier lige Tottenham je na Stamford Bridgeu s 3-1 nadigrao gradskog rivala Chelsea. Iako su domaćini poveli golom Morate u 30. minuti, u samoj završnici prvog poluvremena sjajan gol postiže Eriksen i donosi Spursima izjednačenje. U drugom dijelu potpuna dominacija momčadi Mauricija Pochettina, a oba gola postigao je Dele Alli u periodu od 62. do 66. minute. Tako je Tottenham prvi put nakon 28 godina pobjedio Chelsea u gostima. Jako važna utakmica za nas. Sretan dan za sve nas u klubu, posebno navijače. Ponosan sam na ono što smo prikazali. Bila je to vrlo dobra predstava. Tottenham je nakon ovog trijumfa pobjegao Chelsea u velikih 8 bodova u borbi za poziciju koja vodi u Ligu prvaka. Prvo poluvrijeme je bilo stvarno dobro s naše strane. Morali smo voditi 2-0, to bi bilo puno poštenije nego 1-1. I drugi dio smo počeli dobro, ali kada smo primili gol, potpuno smo izgubili samopouzdanje i bilo se teško vratiti. Na iznenađenje mnogih, John Isner, pobjednik ATP Masters 1000 turnira u Majamiju. Amerikanac je nakon gubitka prvog seta u tie-breaku s 2 puta po 6-4 pobjedio Njemca Aleksandra Zvereva i tako stigao do svog prvog naslova na Mastersu. Ove sezone na ATP Touru Isner je upisao tek 1 pobjedu, 1 imaju Davis Cupu, a triumf u Majamiju mu je donio 9. mjesto na najnovijoj ATP ljestvici, čime je izjednačio ranking karijere. Hrvatska nakon dugo vremena među 30 najboljih ima dvojicu tenisača. Marin Čilić je zadržao 3. mjesto, dok je Borna Ćorić ulaskom u četvrtfinale Majamija napredovao za 8 mjesta i trenutno je 28. tenisač svijeta, što mu je najbolji plasman u karijeri. Razloga za zadovoljstvo ima i Petra Martić. Spličanka je 35. na najnovijoj VTA ljestvici te također uživa u plasmanu karijere. Uskrsni ponedjeljak je većini građana odgodio početak radnog tjedna, a kakav će biti ovaj tjedan i sutrašnji dan, kako će biti vrijeme, pogledajmo prognozi te Blažević. Dragi gledatelji, dobra vam večer. Iako će oblaci i sutra povremeno jače zaprijetiti suncu, Meteoalarm, sustav koji upozorava na ekstremne vremenske prilike, podignut je na najviši stupanj zbog vjetra. U dijelovima Gorskog kotara mogući su udar jugozapadnjaka i do 110 km na sat. Već noćas bit će vjetrovito i na oblaka će postupno rasti, dakle, sa zapada. U takvim okolnostima u Istri i na Kvarneru, na zapadu unutrašnjosti, noćni sati bit će tmurni, drugdje pretežno vedri, osobito na istoku i jugu zemlje. I sutra će oblaci štedjeti jug Jadrana i krajnji istok zemlje, gdje će biti pretežno sunčano, drugdje tek dijelom. Na zapadu unutrašnjosti u Istri i na Kvarneru povremeno će biti izraženije na oblake, što više može pasti i koja kapljica kiše. Promjenjivo i vjetrovito, prognoza je za sutra u kratkim crtama. Na kopnu će puhati, vidimo, umjeren jugozapadnjak, pojačan na sjeverozapadu unutrašnjosti, osobito u Goriju, dok će se, vidimo, duž obale razmahati jugo.
Strujanje će naravno definirati temperature. Noćas i ujutro uglavnom u rasponu od 3 do 7. Na kopnu više duže obale od 9 do 11. Sutra će broj stupnjeva posvuda biti pretežno u rasponu od 16. Na sjevernom Jadranu vidimo i u Goriju do najviše 21 koliko će biti na istoku zemlje. Srijeda će biti još malo toplija i prilično vjetrovita, što će najaviti promjenu vremena u četvrtak, kad bi kiše pljuskova trebalo biti gotovo posvuda i na kopnu i na moru. Promijenit će se i strujanje u drugom dijelu tjedna sa južnog na sjeverno, što će rezultirati prolaznim zahladnjenjem. Volite li da je toplije, uživajte svakako još dan, dva prije promjene vremena. Gledali ste Dnevnik N1, sve vijesti pratite i na našem portalu. Hvala na pozornosti, ugodna večer.